To baš to. Da pojasnim. Slikarsku površinu možete stvarati na milijun različitih načina, a već samo površan uvid u slike koje nas okružuju sugerira nam da je većina ovdje prezentiranih površina nastala zasebnim, teško ponovljivim postupcima. Pa ako je tako, kako onda slikarica prepoznaje svoje sižete? Svaki bi morao proizaći iz kvalitete slikane površine, pa bi onda svaki morao i različito izgledati. A to već nije slučaj, dapače. Većina prezentiranih slika ima različito sagrađene površine, ali odnosno jedinstven i ponovljiv način prepoznavanja sižeta. Dakle, to je moguće samo ako siže slike postoji unaprijed, kao naracija, kao neka vrsta pripovjednog toka, nastalo prije nastanka same slike. No kad bi tako bilo, onda bi sam čin slikanja bio drugačiji i odvijao bi se obrnuti putem. Od sižeja, poličenog preciznim grafičko-crtačkim postupkom, pa prema površini slike. Onako kako su slikali naši stari, koji su unaprijed poznavali koreografski predložak koji je trebalo sam ilustrirati. Problem je dakle jednostavan, a meni osobno sasvim nerješiv. Pa vas pozivam da se i sami upustite u njegovo rješavanje. Kad sam ga naslutio, pao mi je na pamet pripremni kurs u Bauhausu, gdje je jedan od njegovih tvoraca, tamo tijekom 30. godina prošlog stoljeća, davao studentima ovakvu vježbu. Studenti su morali vući jednu neprekinutu liniju površinu papira i truditi se da ona nikada ne bude slična same sebi, da uvijek bude nova, da uvijek bude drugačija. Čovjek bi rekao da takav postupak mora rezultirati kaosom, ali događalo se upravo suprotno, događao se red i harmonija. Onda bi profesor tražio studenta da uzmu novi papir, pa da stalno ponavljaju jednu te istu vrstu linije. Umjesto reda podljivao bi se kaos. Profesor se zove Johannes Itton, a učenike bi upućivao da te vježbe razotkrivaju tajnu ne samo umjetnosti, nego i samo kozmosa. Ako dovoljno uporno radite jedan postupak, on će rezultirati svojom suprotnošću, govorio bi. A samo istovremena prisutnost postupka njegovog nasuprotnog rezultata ima se pravo zvati umjetnošću. Njegove mi riječi padaju na pamet da promatram slike Rieta Dill, slike koje su nastavljene na jedan način, a rezultirale posve drugačijim identitetom. U postupku one su najmaterijalnije koliko uopće mogu biti, gotovo slijepo materijalne, da bi se u konačnom identitetu premetnulo u nešto posve pripovjedno, virtualno i konačno, zašto to ne reći, ispovjedno. Neću ulaziti ovdje u srž tih naracija, tih ispovjedi, jer vjerujem da narativno slikarstvo Rieta Dill sadrži dovoljno općih mjesta da se svatko od nas u njemu može prepoznati i da svatko od nas može prepoznati pojedino poneko vlastito iskustvo. Čak i ako nam se to prepoznavanje ponekad ne sviđa. Pa vas onda u tom smislu prepuštam tom poslu prepoznavanja. Hvala vam. Da vam reći par riječi. Izuzetno se zahvaljam kolegi Rezmondu na ovako kritičkom stavu u pregovoru. Što reći? Ja mogu samo reći o Rije kao jednoj izuzetno dobroj prijateljici, koja ima tri ljubimca. Ima četvrta nožna, tri ljubimca. Jedan je jazačar Uško, drugi je mačak, a ja mislim da sam ja treći, nadam se.